Učimo filipinski. Tema lekcije: kuhinjsko spremanje. Lalagyan ng pagkain. Spremnik za hranu. Baunan. Kutija za ručak. Supot ng pagkain. Vrečica za hranu. Supot sa freezer. Vrečica za zamrzavanje. Plastik na pambalot. Plastična folija. Pambalot na aluminyo. Aluminijska folija. Paminggalan. Ostava. Kabinet sa kusina. Kuhinjski ormarić. Drawer sa kusina. Kuhinjska ladica. Estante sa kusina. Kuhinjska polica. Lagayan ng pampalasa. Polica za začine. Klip ng supot. Kopča za vrečicu. Sabon panghugas ng pinggan. Deterđent za posuđe. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Deterđent za perilicu posuđa. Makinang panghugas ng pinggan. Perilica posuđa. Espongha panghugas. Spužva za posuđe. Sipilyong panghugas ng pinggan. Četka za posuđe. Sipilyong pangkuskus. Četka za ribanje. Pangkuskus. Žica za ribanje. Patungan ng pinggan. Stalak za posuđe. Lababo sa kusina. Kuhinjski sudoper. Salaan ng lababo. Cjedilo za sudoper. Tuwalyang papel. Papirnati ručnik. Basahang panlinis. Krpa za čišćenje. Wipes na panlinis. Maramice za čišćenje. Ispray na panlinis. Sprej za čišćenje. Bot ng spray. Boca s raspjaršivačem. Guantes na goma. Gumene rukavice. Basurahan. Kanta za smeće. Supot ng basura. Vreća za smeće. Basurahang pang-recycle. Kanta za recikliranje.
Lalagyan ng compost. Kanta za kompost. Walis. Metla. Pandakot. Lopa. Basahan sa sahig. Podna krpa. Pambalot na aluminyo. Basurahan. Supot ng pagkain. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarcluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.